Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Neće mi biti lako oprostiti se od Jamana. Jaman nije bio samo lik koji nas je natjerao da imamo plodnu maštu. Da se osjećamo toplo s njim u akciji. Jaman je ušao u naše živote u vrijeme kada je svijet prestao živjeti zbog pandemije. Držimo se karaktera. Živimo s njim svaki trenutak. Plakali smo na njegovu tugu, smijeli se njegovim pobjedama, izašli kada smo ga vidjeli u akciji. Ali njegova životna priča također je lijek za mnoge traume koji su mnogi od nas doživjeli. Mnoge traume koje je Jaman doživio, doživjeli su mnogi. I tim je Jaman pomogao da mnogi prebrode ove traume. Zahvalna sam Halilu što je dao život Jamanu i nesvjesno pomogao da se mnogi nosi sa traumom. Opraštamo se od Jamana uz mješavinu radosti, tuge, puno zahvalnosti. Sve čestitke Halilu Ibrahimu Džejhanu što je dao život Jamanu Kerimli. Veliki pozdrav.